I ti, da li znaš gdje su skriveni velike želje malih ljudi? Utupno se smjesti i zatvori oči, jer ću ti otkriti veliku tajnu malih ljudi. Znaš, u životu je najvažnije imati pravi prijatelje. Kada naiđu teški trenuci, lakše ih je prebroditi uz podršku nekog ko te iskreno voli. Ali da bih ti to bolje objasnila, ispričat ću ti priču o 3 leptira. Jednom davno 3 leptira, crveni, bijeli i žuti, veselo su letjela po prostranoj zelenoj livadi. Sunce je obasjavalo njihova krilca, a blagi povjetarac milovao ih je dok su sretno prelazili s cvijeta na cvijet. Njihova igra bila je ispunjena smijehom i slobodom, kao da ništa na svijetu ne može prekinuti njihovu sreću. No, iznenada nebo se zamračilo. Teške kišne kapi počele su padati, isprva lagano, a onda sve jače i jače. Leptiri, iznenađeni i uplašeni, odletješe prema prvoj lali koju su uvidjeli. Bila je tu žuta, vesela lala, topla poput njihovog najmlađeg prijatelja. U tren priđoše i zamoliši: Lalo, draga, ti graciozni žuti cvijetu, molim te, otvori svoje latice i skloni nas od kiše. Žuta lala, ponosna i blistava, pogledala ih je i rekla: Mogu primiti žutog leptira, jer je sličan meni, ali crvenog i bijelog neću. Žuti leptir, iako mokar do koži, podigao je glavu i nježno, ali odlučno odgovorio: Ako nećeš primiti moje prijatelje, hvala ti, ali nije neću tražiti tvoje sklonište. Svi ćemo zajedno kisnuti. Kiša je sada lila kao da nikada neće stati, ali leptiri nisu odustali. Ubrzo su ugledali crvenu lalu, bogatu bojom i ljepotom, pa joj ponovo priđuše i zamoliše: Lalo crvena, najgracioznija na cijelom svijetu, molim te, zaštiti nas sa svojim laticama. Crvena lala pogleda crvenog leptira i reče: Tebi bih mogla primiti, jer si poput meni, ali bijelog i žutog neću. Crveni leptir, premda već sasvim mokar, reče s ljubavlju: Ako ne primiš moje prijatelje, hvala ti, ali neću ni ja ući. Radije ću kisnuti s njima, nego biti bez njih. Munje su sjevale, gromovi tutnjali, a kiša se pretvorila u pravu bojicu. Tada su leptiri potpuno mokri ugledali bijelu lalu, blistavu i čistu, te joj priđoše: Lalo bijela, molim te, skloni nas od nevremena. Bijela lala poput bijelog leptira i reče: Mogu primiti tebi, jer si kao ja, ali crvenog i žutog neću. Bijeli leptir, jako slomljenog srca, odgovori: Ako nećeš primiti i moje prijatelje, onda neću ni ja. Svi ćemo zajedno kisnuti. I tako, 3 mala leptira, potpuno mokra, ostala su skupa, privijeni jedni uz druge, dok je njihova ljubav i lojalnost jedna prema drugom bila jača i od kiše, gromova i hladnoće. Sunce, skriveno iza oblaka, vidjelo je njihovu hrabrost.
Polako je provirilo iza oblaka, rastjeralo tamu i zaustavilo kišu. Topli zraci sunca osušila su njihova krilca. 3 leptira, vesela i zahvalna, ponovo su poletjeli slobodni i sretni, znajući da ništa na svijetu ne može razdvojiti pravi prijatelji. Pravi prijatelji su poput 3 leptira. Oni ostaju zajedno, bez obzira na oluju, jer je njihova ljubav i podrška jedno prema drugom jača od svake nevolje. Stoga zapamti, prava prijateljstva izrastaju iz srca. Nježno, poput cvijeta koji cvjeta u najljepšim bojama. Pravi prijatelji vole te bez granica, a za tobom dijeli i osmijehe i suze, jer je njihova ljubav uvijek uz tebe, u radosti i u teškim trenucima. Zanimljiva priča, zar ne? Da li ti znaš gdje su skrivene velike želje malih ljudi?